Pozdrav svima! 20. aprila prije 134 godine u malom austrijskom mjestašcu na sreću svojih roditelja rodio se dječak koji će također u aprilu, ali i 1945. na sreću većine ljudi širom svijeta sebi oduzeti život. Ime tog pitoresknog mjestašca, kojeg spominje i Tolstoj u svom dijelu Rat i mir, je Braunau na rijeci Inn. Ime dječaka koji se 20. aprila 1889. rodio na adresi Salzburger Vorstadt na kućnom broju 15 je Adolf Hitler. O čovjeku čiji će politički angažman biti posljedica prvog, a uzrok drugog svjetskog rata, zbog čijeg će rasizma, antisemitizma i šovinizma biti usmrćeni milijuni nedužnih ljudi, o Führeru Trećeg rajha i najvećem zločincu u povijesti čovječanstva, napisane su brojne knjige, snimljeni brojni igrani i dokumentarni filmovi. I dok poremećeni pojedinca nije nešto što je samo po sebi neshvatljivo, masovna podrška i suučesništvo u zločinu njegovih sunarodnjaka već desetljećima intrigiraju razne stručnjake. Istine radi treba reći da Hitler nije uživao podršku isključivo Njemaca. Poklonici njegove vizije novog svjetskog poretka pojavit će se i u ostalim narodima. Da stvar bude zanimljivija, čak i u onim narodima koje je Hitler osobno smatrao rasno i intelektualno niže vrijednima, kao na primjer Slavenima ili, da budem još konkretniji, Hrvatima, Srbima, ali i Bosancima. Svoje divljenje tim najvećim i najboljim sinom njemačkog naroda u više su navrata izražavali pripadnici hrvatskog ustaškog pokreta. Ponajprije poglavnik Ante Pavelić, koji je u Hitleru vidio najmoćnijeg borca za prirodno pravo, istinsku kulturu i višu civilizaciju. U državi kojom je vladao, rođendan Führera 20. april, odnosno travanj, slavio se posvuda. Po cijeloj NDH su se održavale dostojanstvene proslave, kakve zaslužuje najveći čovjek sadašnjice, besprimjerni vojnički genij svih vijekova i oslobodilac drage nam Hrvatske. U proslavama je sudjelovao cijeli hrvatski narod koji ide rame uz rame sa njemačkim narodom do konačne pobjede. Slavilo se i po katoličkim crkvama, na primjer onoj Svetog križa u Sisku, u kojoj župnik slavljeničku misu završava riječima: Blagoslovi Bože vođu koji vodi veliku Njemačku da je uzmogne i dalje voditi putem časti i slave. Živjela velika Njemačka, živjela slobodna Hrvatska, živio dr. Ante Pavelić, živio Hitler. Amen. Hitlerovih obožavatelja nije manjkalo niti u srpskom narodu. Podršku Führeru i njegovom planu izgradnje novog svjetskog poretka Dimitrij Ljotić i Milan Nedić pokazat će bezrezervnim služenjem njemačkim interesima i pogotovo agresivnim antisemitizmom i posvećenošću istrebljenju Židova. Nakon posjeta Adolfu Hitleru, Milan Nedić će izjaviti kako je vođa Rajha pokazao mnogo razumijevanja za životne interese srpskog naroda, te da, uzevši u obzir veliku širokogrudnost vodećih faktora veliko-njemačkog Rajha, može konstatirati da Bog čuva Srbiju. Poput katoličkih, ni pravoslavni svećenici nisu ostali imuni na lik i djelo njemačkog Führera. Dok je episkop Nikolaj Velimirović uspoređivao Hitlera i Svetog Savu kao svetitelje, genije i heroje, patrijarh Vardava je za Hitlerovu borbu protiv Židova i komunista rekao da služi na korist cijelom čovječanstvu, te kako je ni manje ni više nego Bog poslao njemačkome narodu jednog dalekovidnog Führera. Treba svakako spomenuti i grupu vodećih muslimanskih političara iz BiH koji 1. novembra 1942. šalju memorandum Hitleru kojeg oslovljavaju naš Führeru, a u kojem između ostalog stoji: niko, ni jedna etnička grupa,
nijedno pleme, a isto tako nijedan narod u čitavoj Europi nije sa više privrženosti osjetio i razumio vaš gigantski pokret za uspostavljanje novog reda u Europi kao mi, Bosanci, muslimani Bosne. Mi smo u načelima nacionalsocijalizma vašeg pokreta osjetili da on jedini donosi pravdu, red i mir u Europi koja je zatrovana i upropašćena demokratizmom. U memorandumu se spomenuti Bosanci ponosno hvale kako je u Bosni problem Jevreja konačno riješen. Krvavi pir Adolfa Hitlera, njegovih suradnika i sljedbenika ostaće najmračnija epizoda europske povijesti. Nažalost, s tom poviješću se danas suočavamo na najrazličitije načine. Da postoje nepoznanice tamo gdje ih ne bi trebalo biti i da se mogu čuti opravdanja za događaje koji zahtijevaju oštru osudu, dokazuju između ostalih i brojni primjeri iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Sudske rehabilitacije, imenovanja ulica, podizanja spomenika ili veličanja u javnom prostoru kolaboracionista Hitlerovog Trećeg rajha u ovim državama već dugo nisu tek incidentne pojave. U tom smislu, osim stalnog podsjećanja na period uoči i za vrijeme Drugog svjetskog rata, možda bi bilo korisno podsjetiti se i na odličan jugoslavenski film snimljen prije gotovo 50 godina, a koji već naslovom Hitler iz našeg sokaka sugerira važnu poantu. A ta je da se zlo često nalazi bliže nego što mislimo, da se čovjek po imenu Adolf Hitler rodio 20. aprila 1889. u malom austrijskom gradiću, ali da ljudi koji misle i mrze poput Hitlera žive svuda oko nas i samo čekaju svoju priliku.